Sad nam stiže prvi čovjek grada. Ne stiže ovdje, on je u samom centru na poluotoku, sprema se za svečanu sjednicu, ali prije toga razgovara s našom Nives. Zaista je, kao što sam rekla i u prošlom javljanju, danas svečarski dan ovdje u Zadru. Iza nas, ako ne čujete, u pozadini je zvukovi glazbe, gradske glazbe Zadar. Sa mnom je sada u društvu prvi čovjek grada. Dobro vam jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vama i Zadranima, svim Zadrankama. Čestitam dan grada, dan Svetog Krševana. I evo, lijep, ugodan dan i vjerujem da će tako i biti cijeli dan. Evo, kraj je godine, zasigurno se zbrajaju sve one dobre stvari koje su se dogodile, koje su se ostvarile, ili možete napraviti neki rezime? Pa evo, nemam posebno ništa za reći, nego ono što je opće poznato, da se radi u ovom gradu jako puno, da sam vjerojatno i možda sa tim radovima i dosadili su našim građanima. Opet izvinjavam se na svim problemima koji su bili tijekom tih radova i vjerojatno će ih biti još, jer svi ti projekti i traju i moramo se malo strpiti da dobijemo jednu kompletnu infrastrukturu, onu za koju svi željko iščekujemo, što od cesta, kanalizacija, odvodnja. A ovo što infrastrukturno, što mi radimo, da pače otvaramo škole, vrtiće ili onaj praktički i izborni dio programa moga je da svako dijete mora doći u vrtić. Ali evo, ono što mi moramo gledati unaprijed, da praktički našim mladim obiteljima, jer vidimo da su i cijene nekretnina ovdje sve veće, nikad više zaposlenih ovdje u gradu, nikad više se bolje ne živi, ali i cijene nekretnina rastu, tako da našim mladim obiteljima pomognemo nekako da dođu do svoje nekretnine, da li kroz stanove, da li kroz povoljne stanove ili povoljne zemljišta za obiteljske kuće, da te obitelji zasnuju ovdje obitelj, da mogu ostati. A naravno, ono što gledamo u budućnosti, kako dovesti do sve većih boljih uvjeta za zapošljavanje, tako da tu veliku perspektivu vidim u otvaranju gospodarske zone Crno, koja će slijediti početkom iduće godine. I naravno, i također radimo i novi poduzetnički inkubator, da svaka mlada obitelj, svaki čovjek vidi neku priliku da se tu zapošljava, jer vidimo i da je velik dio obitelji dolaze u grad Zadar živjeti, jer ovaj grad je nešto predivno. Evo, baš dok to pričate, mladost i budućnost prolazi iza nas. Što zapravo vi osobno gradu želite i kako ga vidite u skorijoj budućnosti? Pa čujte, ja se trudim, nisam nikad želio biti gradonačelnik, ali sam postao. Ali trudim se najbolje što mogu. Moram zahvaliti svim gradskoj upravi i mojim suradnicima na velikom trudu i naravno svim mojim prethodnicima koji su meni ostavili brojne planove i ja sam stvarao sada brojne planove. Imamo puno toga za raditi, puno toga očekujemo za budućnost, da kažem infrastrukturno, da opet kažemo i škole, vrtiće. Moramo malo jače se koncentrirati na zelenilo, na zelene površine, da sačuvamo naše zelene površine u ovom gradu, za što svi i žele. I također imamo problema parkiranja. To je sve, vidimo nešto u budućnosti, ali ono što treba reći, da malo smo sada također pod jednom ručnom kočnicom, jer mnogi planovi nam baš i kroz vijeće ne prolaze. I ja se moram malo bojazan da onaj ko dođe iza mene, on također mora imati planova da radi i radi na dobrobit grada Zadra. Tako da to je jedan proces, kontinuitet. Svi vidimo i kroz prošlost da je ovaj grad puno stradao i kroz brojne ratove koje su događale ovdje i kroz naš domovinski rat. I sada ga ponovo dižemo. Vjerujem da sada živimo u nikad boljim vremenima za naš grad, pogotovo razvojno, pogotovo što se tiče i udobnosti. Ali evo, očekujem da i sljedeći gradonačelnici imaju planove za daljnji razvoj ovog grada i uzlet. Puno vam hvala na gostovanju. Hvala vama i pozdravljam sve naše građane. Kao što ste mogli i čuti, gradonačelnik je rekao baš onu pravu rečenicu: posla ima, graditi se treba da bi Zadar bio što bolji, što uspješniji. Samo nam je potrebno malo više strpljenja, što uvijek ponavljamo. Do sljedećeg javljanja. Lijepi pozdrav.
Glavno da se radi, evo i Nives moja je vrijedna i gradonačelnik je vrijedan i ja ovdje samo sjedim. Naravno, radimo i veselimo se danas skupa sa svima vama. Danas je dan našeg grada, tako da nekako su nam i srca puna. Evo, dite Zadarsko, pa dica prolaze gradom, pa malo javljanja s terena, malo ovdje o povijesti naših zaštitnika.